Kako smo avanturu zvanu Lovćenac, što reče jedan moj prijatelj, privodili kraju, trebalo je i u Lovćencu naći trenutno najbližu vezu sa domovinom i pronašli smo je. Profesor Stevo Popović, rođen, odrastao i školovao se u Vojvodini, vratio se korijenima jer živi, radi i provodi se u Budvi, tako blizu zavičajnih Očinića. Crnogorski stav, akcenat i šarm, uz to evropski pogledi, odlična konekcija sa svijetom, ovo vam je autentični perspektivni Crnogorac ponikao u Lovćencu. Ja mislim da smo mi imali privilegiju što smo odrasli u jednom autentičnom crnogorskom mjestu gdje smo bili, ne mogu reći primorani, ali obavezni da sačuvamo tradiciju i kulturu svojih korijena. Rado se sjetim da oca svoga koji opominje i vraća me da ispravim jezičke greške, to jest akcentske greške koje možda i nisu greške, ali toliko se trudio da, kao i svi ostali roditelji, da sačuvamo to, da sam ja danas jako ponosan i srećan što u srcu Vojvodine govorim i ekavskim narječjem i crnogorskim akcentom. I zanimljivo je da ste vi ovdje odrastali kao bukvalno Crnogorci Crnoj Gori, dakle i ono isključivo druženje sa rođacima, ali naravno i ostalima, i sve te neke i dječje igre i posjećivanje naravno domovine. Pa naravno, kao svi, sva djeca koja napuste rodno mjesto, oni pate za time i jako puno pričaju, naravno, u superlativima. Tako su i naši djedovi i babe non stop pričali o Crnoj Gori kao o mjestu koje je idealno, jedno jedino na svijetu, a to je nas naravno privlačilo i naše roditelje i nas unučiće da idemo u Crnu Goru i da se tamo lijepo osjećamo. Stvarno, uvijek smo bili lijepo dočekani i te njihove priče su nekako postajale stvarne. Opet moram pomenuti i Vojvodinu, jer to je mjesto gdje sam ja odrastao i moje generacije, tako da se uvijek rado vraćam i uvijek se lijepo sjećam, čak me evo sada i jeza prolazi kada pričam o tome. Postoje neke stvari koje Vojvodina je nama pružila, a to je jedan drugčiji način života, jedan mirniji način života i siguran sam naš jak temperament i jak karakter sa brdskih predjela, ova ravnica je malo umirila i dovela u jedno lijepo stanje. Zanimljivo je da ste se ovdje školovali, završili fakultet u Novom Sadu, nastavili naravno studije na postdiplomskim studijama, sad ste u Crnoj Gori. Šta sada radite u Crnoj Gori? Dakle, znam da imate puno aktivnosti. Koliko je Crna Gora uopšte dobar milje za tako neke stvari, da nam pomenete te aktivnosti? Pa ako, počeo bi od školovanja. Osnovnu školu sam završio ovdje, srednju školu u jednom obližnjem mjestu u Bačkoj Topoli, gimnaziju. Zatim sam u Novom Sadu proveo 5 najljepših godina u svom životu i nakon toga odlučio sam se da se vratim korenima. Nisam daleko od svog rodnog kraja, to je od svog rodnog mjesta, a to su Očinići, nedaleko od Cetinja. Trenutno sam u Budvi i trudim se da prenesem neke kulturne vrijednosti iz Vojvodine u Crnu Goru. Organizovali smo par nekih organizacija i uglavnom to što sam odrastao na strani me tjera da širim tu multikulturalnost i toleranciju među različitim ljudima, u stvari da širim različitosti, da pokazujem ljudima da je ono što je najvrednije u životu jeste upoznati različitosti. I kad se uporede djevojke u Vojvodini i ono u Crnoj Gori, kako je poređen i kakav je utisak? Što se djevojaka u Crnoj Gori tiče, stvarno ti brdski predjeli utiču na, mogu slobodno reći, jednu uzvišenu ljepotu. Ali ipak ovaj vojvođanski šarm djevojkama daje mnogo više ženstvenosti.